I ove godine okupile su nas uspomene jednog čovjeka, likovnog stvaratelja i pedagoga, Krešimira Ledića. Bio je i ostao uzor svima nama koji se bavimo pedagoškim radom. Njegovo likovno djelo inspiracija je likovnim stvarateljima i užitak svim ljubiteljima umjetnosti. Dobro nam došli na četvrtu po redu likovnu koloniju Krešimir Ledić Fakulteta prirodoslovnih mačke i likovnih znanosti Sveučilišta Mostar. Ove godine tema likovne kolonije je zahvalnica Fra Jozi Vasilju. Njegovu liku i djelu jedan njemački književnik Bertolt Brecht je rekao: "Nemojte se truditi da samo vi budete dobri, već da i svijet što ga iza sebe ostavljate postane dobar." U tom duhu smo upotpunili temu sa dvije podteme: Dobro je činiti dobro i život za drugim. O Fra Jozi bi se mnogo dobroga reći, izdvojit ćemo neke misli dragih ljudi i prijatelja našega Fra Joze. Zamoljen da za potrebe komplementiranja Fra Jozine biografije provjeri koje je sve predmete Fra Joze 80. godina prošloga stoljeća predavao na Filozofsko-teološkom institutu Družbe Isusove u Zagrebu, Isusovac padre Nikola Stanković poslao je vrlo zanimljivo izvješće koje više govori o Fra Jozi kao čovjeku nego o onome što je Fra Jozo predavao. Između ostalog u izvješću stoji: "Kod nas je pokojni Fra Jozo Vasilj ostavio uspomenu ne samo na kompetentnog stručnjaka i znanstvenika, nego nadasve čovjeka i redovnika i svećenika kakvi se rijetko susreću. Susret tom iznimnom osobnošću bio je pravi Božji blagoslov za svakoga." Na kraju izvješća kaže: "Čini mi se da je dovoljno da dragi Bog bude blag s njime, samo toliko koliko je Fra Jozo bio susretljiv i ljubazan prema drugim ljudima i osigurao je vječno spasenje." Fra Dario Galić, čiji je odgojite na početku ridovničkog hoda upravo bio Fra Jozo, piše sljedeće: "Znao je prepoznati situaciju, jer čovjek ljubavi naći uvijek način kako će učiniti najbolje. Uspijevao je pristupiti svakom čovjeku s tolikom ljubavlju i poštovanju i obazrivošću da bi se svatko u njegovom društvu osjećao zamijećen. On je uspio u život provesti onu uzvišenu zapovjed svetog Franje koji je svetac ostavio u polog braći: ako majka hrani i ljubi svoga bolesnog sina, koliko obrižljivije treba netko ljubiti i njegovati svoga brata duhovnoga." Akademik Šimo Musa je u svom obraćanju svom prijatelju Fra Jozi, koji je predavao na Pedagoškom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, rekao sljedeće: "Unosio si blagdansku radost običnim danima, pouzdanje nastojanjima, iskrenost susretima, smisao pozdravu, produbljivao si povjerenje, učio nas trpljivosti, ljepoti jednostavnosti, sreći sebe darivanja, videći u malom čovjeku bit svijeta. Dirnu tvojom nesebičnošću i mi ćemo, nadamo se, progledati tvojoj istini, kako se o postupcima ne priča, nego se postupcima uči, djeluje i oplemenjuje. Čast nam je posvetio ovu likovnu koloniju ovom velikom čovjeku." Indijski pjesnik Tagore je rekao: "Samo se slabi ne usuđuju biti pravedni." Fra Jozo Vasilj je pokazao svoju jakost pravednosti prema svima, pa i onim najslabijima. Družite se i iskoristite ove dane za stvaranje čašćenja ljepote u vašem i našem Mostaru. Na kraju, dozvolite mi da se zahvalim svim institucijama, gospodarstvenicima i onima koji su prepoznali značaj i podržali organizaciju likovne kolonije i ove godine. Svima vama želim ugodan boravak i radost stvaranja. Dobro vam došli, svako vam dobro i živjeli.